Dragi gledatelji, srdačan pozdrav u još jednoj emisiji iz serijala Isusov život. Ovo je Hope Channel, moje ime je Ana Džuver i ovo je druga epizoda u kojoj proučavamo Ivana 7. poglavlje i razmišljamo o tome na koji način su se ljudi opredjeljivali za ili protiv Krista. U prethodnoj epizodi smo stali kod 24. retka 7. poglavlja Ivanovog evanđelja i sada nastavljamo čitati dalje. Ali da se na početku podsjetimo tri ključna principa koje smo rekli da su bili jako bitni vezano za ove ljude koji su slušali Isusove riječi, a iz kojih se možemo i mi poučiti. Prvi je bio da, to smo čitali između 16. i 24. retka ovdje, prvi je bio da bismo mogli razumjeti Božju riječ, prvo moramo imati želju da zbilja živimo po toj riječi. Ako se ne želimo pokoriti Božjoj riječi, nismo spremni apsolutno se predati Bogu da On živi kroz nas onako kako On želi, onda vjerojatno nećemo dobro ni razumjeti Božju riječ, jer ljudski um ima tu sposobnost da sve izokrene tako da njemu odgovara ono što čita, a ne da razumije onako kako Bog to želi da bi ga potaknuo na promjenu. A druge dvije stvari koje smo spominjali su bili vezane uz Isusovo učenje. Isus pojašnjava ljudima na koji način mogu prepoznati je li njegova nauka od Boga ili nije. I taj drugi princip koji je bio da ako Isus upućuje na nekog drugog, ako upućuje na svog oca, onda je on sigurno dio tog Božjeg kraljevstva i on je dio te Božje namjere za ovaj svijet, jer u Božjem kraljevstvu uvijek se prednost daje onom drugom, prije svega Bogu. A ne uzima se slava za sebe. A u 24. retku smo čitali također da još jedna stvar koja je bila jako bitna, koja je pomagala ljudima da prepoznaju je li ono što Isus govori istina ili nije, je li on Mesija ili nije, treba li ga prihvatiti ili ne, je bilo jesu li bili spremni suditi, prosuđivati njegove riječi na osnovu toga jesu li one zbilja istinite ili po tome sviđali se njima ono što on govori ili ne. I vidjet ćemo sada kad nastavimo čitati dalje kako su ovi principi bili izuzetno važni i zbog čega je Isus upravo o njima govorio. Evo, nastavljamo čitati već od 25. retka. Tada neki od Jeruzalemaca govorahu, nije li to onaj koga traže da ubiju? Sjećate se, u prethodnoj epizodi smo čitali kako kada ih je Isus direktno suočio sa time da oni traže da ga ubiju, oni su rekli, ne, taman posla, ne pokušavamo mi tebe da ubijemo, u tebi je zao duh, kako možeš tako nešto reći? Zašto? Jer su željeli da njihova pozicija u narodu ostane još uvijek visoka i da niko ni ne primijeti i ne shvati da oni zapravo rade protiv zakona, jer je bilo nezakonito, naravno, raditi na tome da nekoga ubijete. Međutim, sada ljudi polako počinju shvaćati zašto Isus govori to što govori. Kažu, čekaj malo, pa zar nije ovo upravo onaj koga žele ubiti? I onda nastavljaju dalje i izvlače zaključak iz toga kako se sad oni ponašaju u odnosu ti, dakle, vođe narodni, kako se oni ponašaju u odnosu na ovo što Isus govori. Kaže sljedeći redak, 26. A gle, javno govori i ništa mu ne kažu. Da nisu glavari doista spoznali da je ovaj uistinu Krist. Dakle, to što glavari svećenički i ostali ljudi koji su bili u tom duhovnom vodstvu naroda nisu prihvaćali Krista, ali istovremeno nisu imali nikakav dobar argument da mu se suprotstave, je činilo se ljudima da to znači da možda oni zapravo su ishvatili da Isus govori istinu. Jer nemaju čime da mu se suprotstave. U umu naroda je to bilo vrlo jednostavno. Postoji istina, postoje poglavari koji ih vode u toj istini, koji se drže sve istine. Malo im je čudno zazvučalo kad Isus rekao ne držite se zakona, ali dobro, njima se činilo da se ovi ljudi drže zakona i da se može osloniti na njih. I kaže, mislili su da vjerojatno onda da li će Isus biti od strane tih poglavara svećeničkih i ostalih prepoznat kao Mesija ili ne, kao onaj koji je Boži prorok ili ne, jednostavno ovisilo o jednoj dobroj raspravi, o jednom dobrom razgovoru.
A Židovi su baš voljeli te rasprave i razgovore. Kod njih i kad uzmete i kad čitate kasnije njihove te knjige kao Talmud i ostale knjige u kojima oni opisuju svoju židovsku tradiciju, tamo vam se sve svodi na razgovore. Rabi taj i taj je rekao to i to vezano uz taj dio Biblije. E, a rabi taj i taj je rekao nešto drugačije, a ovaj treći rabin je rekao nešto sasvim drugačije opet od njih dvojice i onda je tu uvijek rasprava šta je sad u pravu, što je istina i što nije. I oni su očekivali da u jednom dobrom duhu jedne takve dobre rasprave i Isus i prema Isusu se isto tako odnose. Da dođu onako otvoreno, jer svi su mislili da kad Isus govorio o želji da se živi po istini, da ako iko želi živjeti po istini, onda su to sigurno narodne vođe. Te prema tome, najnormalnije je da će oni onako otvoreno doći Kristu, porazgovarati sa njim, vidjeti da li ono što on naučava je istina i ako jeste, oni će to odmah prihvatiti. I sad, pošto nikako da se pokaže neki dobar razlog zašto ne bi vjerovali Kristu, onda narod kaže, pa možda su i shvatili i oni da je on zbilja Mesija. Ali pogledajte sljedeći redak, 27. Kaže, ali imamo jedan prigovor tome. Čak i kad bi naše vođe rekle da je on Krist, čak i kad bi se oni složili s time da je on Mesija. Ali pogledajte ovo. Ali za ovoga znamo odakle je, a kad Krist dođe, niko neće znati odakle je. Otkud sad odjednom ovakva izjava? Ovoga znamo odakle je, a kad Krist dođe, nitko neće znati odakle je. Naime, Židovi su imali jedno vjerovanje koje uopće nije bilo zasnovano na Bibliji. Vjerojatno je vremenom kroz nekakvu tradiciju tako se iskristaliziralo u njihovim umovima, tako su nekako bili naučeni da kad Mesija dođe, iako ćemo svi znati naravno da se mora roditi u Betlehemu, što će nas podsjetiti par redaka kasnije, ali osim toga, mora se još nešto specifično i spektakularno desiti u njegovom životu da bi se on mogao vratiti onda kao Mesija koji će nas povesti u borbu protiv Rimljana i koji će imati nekakvu tu nadnaravnu silu u svemu. A to je bilo da će on u jednom trenutku nestati, dakle rodit će se u Betlehemu, onda će nestati i kada se sljedeći put pojavi onako u svojoj sili i slavi, niko neće znati odakle je došao. Međutim, Isus je rođen među njima, živio je među njima, poučava ih normalno u jednostavnoj odjeći svakog dana, doduše čini čuda, ali još uvijek svi točno znamo odakle je došao, znamo gdje je bio do sada i evo ga sada opet među nama. Nije se desilo da nestane čudesno i da se opet pojavi, nije došao ni u kakvoj slavi, prema tome on ne može biti Mesija. I šta možemo sada zaključiti ovdje kao još jedan princip koji je izuzetno važan da bismo mogli razumjeti Božju riječ i mi danas, jer uvijek pokušavamo naći neke paralele između onoga što se dešavalo u Kristovom životu i kako su ljudi tada razmišljali sa nama danas, jer priznaćete, ljudska priroda se nije baš puno promijenila od tada. I mi imamo iste takve inklinacije. Što je dakle ovdje jako važno što je jako važno za nas što nalazimo ovdje u ovom tekstu, što nam može pomoći da i mi ispravno razumijemo Božju riječ. To nalazimo u Isusovom odgovoru ovim ljudima. Isus im kaže u 28. redku. Tada Isus dok je naučavao u hramu povika i reče: i znate mene, i znate odakle sam, i nisam došao od sebe, nego postoji istiniti koji me posla, kojega vi ne znate. No ja ga znam, jer sam od njega i on me je poslao. I 30. redak nam odmah kaže kako je to, što su ove Isusove riječi izazvali u ljudima, kako je to utjecalo na njih. Stoga su tražili da ga uhvate. I niko ne digru ruknu na nj, jer još ne bi ješe došao čas njegov. Dakle, niko nije mogao ništa uraditi Isusu, ono da ga ubije u tom trenutku, jer još nije došao čas njegov, što znači još nije došao trenutak kada je on trebao biti razapet. Pa ga je Bog na jedan nadnaravni način čuvao kada su ga pokušavali uhvatiti. Ali su tražili da ga uhvate. Zašto? Pa upravo zbog ovoga što im je on rekao. On je točno udario u centar njihovih krivih shvaćanja Božje riječi. Kaže, znate me i znate odakle sam. Ili makar mislite da znate.
jer ja zapravo nisam došao od sebe, nego me je poslao istiniti, ali vi tog istinitog ne znate. Znači, Isus im je pojasnio da njihova shvaćanja, da njihova razumijevanja Biblije, na osnovu kojih su oni temeljili svoje prepoznavanje, svoje kriterije za raspoznavanje je li Isus Mesija ili nije, da ti njihovi kriteriji nisu bili postavljeni na dobrim temeljima, na temeljima istine. Jer oni nisu upoznali onoga koji je sam istina, već su svoje zamisli o Kristu formirali na nekakav drugi način, o tome tko će biti Krist i kako će on doći. I ovdje vidimo taj još jedan princip. Koji bismo mogli reći onda da je to princip za razumijevanje svake sljedeće istine koju proučavamo i Božje riječi? To je dobro razumijevanje istina koje smo do tada proučavali. Detaljno, dobro, istinsko razumijevanje Božje riječi. Razumijevanje Božje riječi upravo onakve kakva je zapisana u ovoj svetoj Božjoj knjizi. Uvijek moramo provjeravati sva svoja shvaćanja na osnovu i na temelju Božje riječi. Na temelju onoga što znamo da je zbilja Bog rekao. A ne usvajati učenja samo zato što, eto, tako to je općenito, svi tako vjeruju i tako shvaćaju. I drugi princip koji se ovdje otkriva, usko povezan sa ovim, jeste najvažnije u svemu je poznavanje Boga. Ako poznajemo Boga, a njega upoznajemo opet kroz njegovu riječ, zato su ove dvije stvari tako usko povezane, ili bismo možda čak mogli reći da je to jedan princip, ako Boga dobro poznajemo, onda ćemo biti u stanju i raspoznati gdje se čuje njegov glas, a gdje se ne čuje. Ali Isus kaže, ja ga znam, jer sam od njega i on me je poslao. I to je izazvalo odmah, naravno, među Židovima veliki problem zbog toga što je za njih to bila odmah hula na Boga. Dakle, odmah su razumjeli da taj istiniti o kome on govori je sam Bog nebeski i nisu nikako mogli prihvatiti da Isus može imati bilo kakvu poveznicu sa Bogom nebeskim. I čitamo dalje od 31. retka što se dalje dešavalo sa Isusom. Pratite samo kako čitamo ovako jedan za drugim ove događaje i ove rasprave u narodu koje se nižu, bilo među Židovima, dakle tim religijskom establishmentu, ili ovdje među ljudima, ili među te dvije skupine. Pratite kako polako tenzija raste, kako se sve više zaoštrava sukob i kako raste netrpeljivost prema Kristu kod tog religijskog establishmenta. I čitamo dalje od 31. retka. A mnogi iz mnoštva uzvjerovaše u njega te govorahu. Krist kad dođe, hoće li učiniti veće znake od ovih koji ovaj učini? Znači sada dolazi taj sukob i to razmišljanje. Prvo su rekli, aha, imamo ovakvo shvaćanje o Kristu, Isus se ne uklapa u to shvaćanje. Kako sad to, čemu da vjerujemo ili onome što smo dugo vremena učili i razumijevali ili ovome što sada promatramo u Kristu. Ali onda drugi kažu, ma ne, pa pogledajte što on radi. Ovo što on radi definitivno se uklapa u ono tko Mesija treba biti. Hoće li neki drugi Mesija kad bi se i pojavio, zar bi on mogao činiti nešto više od toga? Međutim, farizeji su dočuli da se to dešava među narodom. Jer kaže, farizeji u 32. retku su dočuli da to mnoštvo mrmlja o njemu. Znači, još uvijek su ovi razgovori o Kristu se vode onako što bismo rekli po kuloarima. Negdje onako u tišini, u tajnosti, još malo onako ispod glasa govore ljudi da govore o Kristu jer znaju i već su nam rekli ovdje u 25. retku da su svjesni da vođe pokušavaju ubiti Krista. I isto tako da je svako ko želi slijediti Krista, samim tim postaje isto neprijatelj. I zbog toga još uvijek ne razgovaraju svi javno o tome, već onako više kao po nekakvim grupicama. Međutim, farizeji su, kaže, dočuli da to mnoštvo mrmlja o njemu. I koja je bila njihova reakcija? Pa hajde zbilja da se suočimo sa ovim čovjekom i da saznamo što on to uči, da vidimo je li to istina ili ne. Ne. I poslaše farizeji, kaže drugi dio 32. retka, i velesvećenici stražare da ga uhvate. Zašto? Zašto nisu mogli uraditi ono što je narod očekivao? A to je bilo da stvarno se susretnu s njim, da kažu, evo, pravimo javnu debatu, sjećemo ti s jedne strane, mi s druge strane, otvorit ćemo svitke Božje riječi, pa da vidimo što je istina. Zašto to nisu mogli uraditi?
Zato što njih nije ni zanimalo zapravo što je istina. Ne zato što ja sad želim reći nešto ružno o ovim ljudima, već zbog toga što je Isus upravo to rekao kada je rekao: Mosi vam je dao zakon, a vi se ne držite zakona. Kad biste željeli slijediti istinu, onda biste mogli znati što je istina. Međutim, kakva je reakcija ovih ljudi? Reakcija ovih ljudi: idemo ga uhvatiti. Zašto? Zašto je njima toliko smetalo ako je mnoštvo počelo mrmljati i reći: pa možda jeste Krist, možda to, pogledajte šta on radi, mora biti da je on Krist, hoće li Krist veća čuda činiti? Kada su farizeji i taj religijski establishment, kada su čuli da se to dešava, shvatili da se to dešava međunarodnom, ono što se kod njih pokrenulo je bilo vezano za onaj drugi princip o kome smo u prošloj epizodi proučavali. A to je, oni nisu imali iste kriterije kakve je Krist imao u svom umu. Krist je uvijek davao slavu nekom drugom. On je bio dio tog Božjeg načina razmišljanja, Božjeg kraljevstva. Za razliku od njega, njihovo razumijevanje religije i svega je bilo zapravo pitanje moći. I rasprava sa Kristom nije uopće trebala biti na nivou istine, već na pitanju ko ima moć. Za njih je bilo najvažnije održati moć. Zadržati silu koju su imali i mjesto, uzvišeno mjesto koje su imali kod drugih ljudi da bi ih mogli nastaviti i manipulirati kao i do tada. Međutim, Krist nije želio imati ništa sa time. I zbog toga, u trenutku kada shvate da im se izmiče tlo pod nogama, jer Krist ne naučava ono što oni naučavaju, već poziva na promjenu srca za razliku onoga što su oni govorili, što je bilo samo pokušaj da se neka pravila ispune, da bi se time naizgled pokazalo da se vjeruje Bogu, a zapravo u srcu su mogli vjerovati što god. I zbog toga, kada Isus udara u temelj onoga što oni shvaćaju, što znači udara u temelj njihove vladavine nad umovima ljudi, oni se odmah bune protiv Krista i pokušavaju ga ubiti. I onda Isus opet im daje dokaz da on zbilja jeste Mesija, jer ponovno čita njihova srca. I čitamo od 33. retka: Još sam malo vremena s vama, pa odlazim k onomu koji me posla. Tražit ćete me i nećete me naći. I gdje sam ja, vi ne možete doći. Jako zanimljive riječi. Prije nego pojasnimo što je to čime je Isus zapravo otkrio da je razumio njihove misli, da pročitamo kakva je njihova reakcija. 35. i 36. redak. Židovi stoga rekoše među sobom: Kamo ovaj kani ići da ga mi ne možemo naći? Da ne kani poći raseljenima među Grcima i poučavati Grke? Šta je ta riječ koju reče: tražit ćete me i nećete me naći, i gdje sam ja, vi ne možete doći? Dakle, potpuna je konfuzija nastala u njihovom umu. A otkud ova konfuzija u njihovom umu? Navraćamo se na principe koje smo već spomenuli. Kada želimo živjeti po istini, onda i razumijemo da je to zbilja istina. I kada ne želimo sebi dati slavu i sebe staviti u centar religije, nego zbilja želimo Bogu dati slavu, onda razumijevamo ono što je istina. Kada sudimo sud pravi, a ne prosuđujemo li nešto istina ili ne na osnovu toga sviđa li nam se osoba koja to govori ili ne, to je da li se uklapa u naša shvaćanja i da li nam podilazi ili stvarno govori istinu, tada ćemo razumjeti ono što je istina, dakle kad pravednim sudom sudimo. I zbog toga je za njih ovo bilo odjednom potpuno nerazumljiva izjava. A zapravo Isus im je rekao vrlo jasno da je pročitao njihova srca. Oni su htjeli da ga uhvate. I oni su čak i poslali stražare, ali vidjet ćemo da je ovo više čitanje srca nego samo da je Isus vidio da su ti stražari došli, jer ovi stražari nisu radili zapravo svoj posao. I dok dođemo do kraja ovog poglavlja, vidjet ćemo da oni zapravo nisu dobro napravili posao na koji su poslani. Oni su radije došli i slušali Kristove riječi nego li da ga uhvate. Ali Isus je razumio da ga žele uhvatiti. I on im zato kaže: još sam malo vremena s vama, pa odlazim k onomu koji me posla. Tražit ćete me i nećete me naći, i gdje sam ja, vi ne možete doći. Ja ne zamišljam Isusa kao onoga koji onako triumfalno kaže: ha, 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 samo me pokušajte uhvatiti, ja kad odem svome ocu ne možete mi ništa. Ne.
Ja mislim da kada je Isus ovo govorio, on je ovo govorio sa bolom u glasu. Zbog čega? Zbog toga što je Isus došao na ovaj svijet upravo da bi otvorio put ka Ocu. Da bi otvorio put u nebesko kraljevstvo za nas grešnike koji zbog grijeha nismo mogli biti ponovno u Božjem prisustvu. Isus kaže, ja ću otići odavde i vi nećete mi moći nauditi, ali ne samo što mi nećete moći nauditi, nego nećete moći doći tamo gdje sam ja došao da vas povedem. Nažalost, ja idem, ali tamo gdje ću ja poći, vi nećete moći doći sa mnom. I to je slomilo Kristu srce. Kada odemo, pročitamo do kraja 7. glavu i uđemo u 8. glavu, tu će se još više pokazati ovaj Isusova žalost i još jasnije u primjeru koji će mu oni nametnuti, upravo ovi farizeji. I onda poslije toga nam dolaze ovi reci od 37. do 39. koji ste proučavali ne u prethodnoj, nego u epizodi prije toga. I zato se nećemo puno zadržavati jer je tamo cijela epizoda posvećena upravo ovim riječima. To su Kristove riječi koje je izrekao u posljednji veliki dan praznika. I to je bio dakle taj praznik Sjenica. A to je bilo da nakon što su ljudi bili umorni zbog svih tih ceremonija kroz koje su prolazili, a koje nisu davali život njihovoj duši, Isus je uzviknuo i rekao, ako je ko žeda, neka dođe k meni i neka pije. Govorio je o tome da jedino u toj zajednici sa njim ljudi mogu dobiti ono što treba njihovoj duši. Baš sam nedavno ovih dana gledala jednog čovjeka, slušala jedno njegovo predavanje, u stvari u kojem je on pojašnjavao šta njegova religijska zajednica naučava i koja je razlika između njegove religijske zajednice i kršćanstva. A on je Židov. I on je poznati njihov teolog. I on kaže, ključna razlika između njihovog tog shvaćanja Starog zavjeta, naravno oni ne priznaju Novi zavjet, Starog zavjeta i starozavjetne religije, onoga što Bog traži od nas i onoga što kršćani govore, je u tome što u njihovom shvaćanju religije grijeh su djela. Misli, namjere, želje, osjećaji ne mogu biti grešni. Samo djela su grijeh. A on kaže, kada je Isus došao i kada je rekao ko pogleda na ženu sa željom, on je već napravio u svom srcu preljub, ili ako je neko mrzi na brata svojega i samim tim je već učinio, isto je kao da je i ubio brata, kaže, to nema nikakve veze sa našim shvaćanjem. To je drastična razlika između nas i kršćana. Iako zapravo, ako odemo u Stari Zavjet, vidjet ćemo da se tamo već govori o mržnji i o svemu tome kao onome što je protiv Božje volje, ali evo kažem, ne sudim ja o tome što ljudi vjeruju, nego je čovjek sam rekao. I to je bilo upravo ono što je činilo ovu religiju tako suhom. Zašto ona nije mogla odgovoriti na potrebe ljudskog srca? Jer ne zaboravimo, judaizam nije religija Starog Zavjeta. Mi često mislimo da jeste, ali judaizam Kristovog vremena i judaizam današnjeg vremena nije isto što i starozavjetna religija. Tako da dok je Bog u Starom Zavjetu najavljivao Mesiju koji će nas osloboditi od naših grijeha, od naših najdubljih grijeha, koji će učiniti da budemo slobodni u njemu, s druge strane, ono što su očito ovi svećenici i farizeji i ostali na ovaj praznik nudili ljudima je bilo samo ta vanjska religija u kojoj se pravite da nešto radite ispravno, a zapravo je vaše srce može biti daleko od Boga i to nema nikakve veze. Naravno, nisu oni to tako rekli, niko ne misli da je to tako, ali tako je na kraju izašlo. Jer je Isus morao doći i reći ovdje da ako je žedan, neka dođe k njemu i onda će dobiti od njega nešto što mu ova religija nije donijela. I kasnije, kada čitamo od 40. do 52. retka, ovdje nalazimo da je nakon ove Isusove izjave došlo do radikalnog preokreta. Jer ono što se ovdje dešavalo od 40. retka pa nadalje je učinilo da u stvari ono što je Isus rekao u ovih nekoliko rečenica je učinilo da je došlo do velikog preokreta u glavama ljudi. Ali o tome ćemo proučavati u našoj sljedećoj epizodi. O velikoj prekretnici na kojoj su se našli ljudi i o tome kakav su izbor
donijeli, a onda ćemo vidjeti i kako je to utjecalo na ovaj religijski establishment.